Jeste li se ikada osjećali izgubljeno, gušeni tjeskobom koje kao da nema kraja? Ima trenutaka kada riječi nisu dovoljne, liječnici ne mogu pomoći, a savjeti se čine isprazni. Duhovna bol je stvarna i utječe na naš um, tijelo i dušu. Ali danas sam ovdje da vam kažem, u moćno ime Isusa Krista, postoji oslobođenje i isjeljenje. Bez obzira na veličinu vaše bitke ili težinu tereta koji nosite, ime Isusovo ima moć transformirati, obnoviti i izliječiti sve što je neprijatelj pokušao uništiti u vašem životu. Ova molitvena kampanja nije za van sa slabim srcem. To je za van koji razumiju da se duhovna bitka dobiva na koljenima, vapijući svemogućem Bogu. Namijenjen je onima koji su žedni ozdravljenja, oslobođenja i obnove od Boga. Ujedinimo svoje glasove i zavapimo s autoritetom: Isuse, Sine Davidav, smiluj mi se. Ne dopustite da vam ova prilika prođe. Vaše duhovno iseljenje počinje sada. Sada je vrijeme da djelujete. Nemoj šutjeti. Napišite ovdje u komentarima: vjerujem u snagu u ime Isusovo. Oblikujmo lanac vjere i molitve, ujedinjujući ljude koji vjeruju u Božju moć preobrazbe. Izjavite to naglas. Svaki put kada objavite ime Isusovo, pokidat ćete duhovne lance u svom životu i u životima onih oko vas. Ostavite svoj molitveni zahtjev u komentarima i podijelite ovaj video s prijateljima i obitelji. Vaš stav vjere može biti polazište za duhovnu preobrazbu mnogih života. Ne propustite ovu priliku da budete kanal blagoslova. Svemogući Oče, Bože milosrđa i milosti, u ovom trenutku dolazimo pred Tebe u potpunom predanju. Znamo da ovisimo o Tvojoj ljubavi, dobroti i, iznad svega, Tvojoj preobrazbenoj moći. Gospodine, vapimo za Tvojom prisutnošću u ovom trenutku, jer samo Ti imaš riječi života vječnoga i samo u Tebi nalazimo lijek za svoje duše. Gospodine, znamo da je duhovna borba stvarna. Osjećamo nas taj neprijatelja koji nam pokušava ukrasti mir, uzdrmati našu vjeru i udaljiti nas od Tebe, ali danas ustajemo u vjeri, izjavljujući da će u ime Isusovo svi lanci biti slomljeni, sve tlačenje će pasti na zemlju, a duhovno iseljenje će se očitovati u našim životima. Ti si Bog koji liječi, Bog koji obnavlja, Bog koji nikada ne gubi bitku. Stoga dolazimo k vama srca puna vjere i nade, znajući da je Gospodin vjeran ispuniti svoja obećanja. Oče, pogledaj svaku osobu koja sada sluša ovu molitvu. Znaš njihovu bol, njihovu tjeskobu, njihove najdublje rane. Gospodine, dodirni svaki život upravo sada. Gospodine, često nosimo nevidljive rane koje samo Tvoje oči mogu vidjeti. Tu su nagomilane povrede, traume koje se nikada nisu riješile, grijesi koji još uvijek pritiskaju našu savjest. Ali danas sve ovo polažemo pred Tvoje noge. Isuse, Sine Davidav, smiluj nam se. Oče, izjavljujemo da se svaki duh krivnje, osude i samooptuživanja sada ukloni, u ime Isusovo. Proglašavamo slobodu umovima i srcima koji su bili zarobljenici negativnih i opresivnih misli. Gospodine, nauči nas praštati, kao što si Ti nama oprostio. Pomozi nam da oslobodimo oprost onima koji su nas povrijedili, jer znamo da oprost donosi oslobođenje i iseljenje. Gdje je tuga, Gospodine, izli svoju radost? Gdje je tema, donesi svoje svjetlo? Gdje postoji sumnja, usadi svoju nepokolebljivu vjeru. Obnovi duše naše, Gospodine. Učini nas poput novih posuda, spremnih primiti Tvoga duha i živjeti prema Tvojoj nakani. Oče, znamo da se mnogi od vas koji slušate ovu molitvu suočavaju s unutarnjim borbama u kojima se čini nemoguće pobijediti. Tjeskoba, strah, nesigurnost. Ovi lanci zarobili su mnoge živote. Ali sada ustajemo protiv toga, u moćno ime Isusovo. Izjavljujemo da je odbačena svaka tjeskoba, jer nas Tvoja riječ uči da sve svoje brige prebacimo na Tebe, jer Ti brineš za nas, 1. Petrova 5,7.
Oče, donesi mir koji nadilazi svaki razum u svako napaćeno srce. Prekoravamo svaki duh straha, jer nam Gospodin nije dao duha kukavičluka, nego snage, ljubavi i umjerenosti. 2 Timoteju 1:7. Gospodine, pomozi nam da ti vjerujemo na svim područjima našega života. Neka počivamo u sigurnosti da si ti suveren i da imaš kontrolu nad svim stvarima. Neka sada sav strah padne na zemlju, u ime Isusovo. Gospodine, postoje duhovne rane koje nosimo godinama. Neki dolaze od odbijanja, drugi zbog gubitka ili razočarenja. Postoje i oni uzrokovani pogrešnim izborima koje smo napravili u prošlosti. Ali danas se potpuno predajemo tvojoj skrbi. Dodirni svaku od ovih rana, Gospodine. Liječi ono što se činilo neizlječivim, vraća ono što je izgubljeno i čini novo ono što se činilo uništenim. Oče, znamo da tvoj sveti duh ima moć obnoviti nas. Udahni sada u nas, duše sveti, donoseći život tamo gdje je smrt, nadu tamo gdje je očaj i vjeru tamo gdje je nevjera. Neka sada osjetimo tvoj dodir, Gospodine, koji donosi utjehu i obnovu. Izjavljujemo, u ime Isusovo, da smo izliječeni. Gospodine, također te molimo da nas ojačaš da nastavimo voditi duhovne bitke života. Ne želimo samo biti izliječeni, želimo biti instrumenti tvoga ozdravljenja u životima drugih ljudi. Odjeni nas oružjem Božim, da se možemo oduprijeti smicalicama neprijatelja, Efežanima 6:11. Oče, ispuni nas svojom riječju. Razmišljajmo o njemu dan i noć, pronalazeći u njemu hranu potrebnu za svoju dušu. Pomozi nam da hodamo u svetosti, da svaki dan tražimo tvoju prisutnost i da nikada ne odustanemo, čak ni pred poteškoćama. Gospodine, podigni vojsku svojih sinova i kćeri koji će biti iscijeljeni, ojačani i ispunjeni tvojom moći. Neka živimo za tvoju slavu i svjedočimo svijetu da u Isusovom imenu postoji moć ozdravljenja, oslobađanja i preobrazbe. Oče, u ovom trenutku, izjavljujemo sa svom vjerom da ću biti izliječen u ime Isusovo. Ne samo ja, nego svaka osoba koja moli s nama upravo sada. Objavljujemo da se lanci lome, rane liječe i životi se vraćaju snagom tvoga imena. Gospodine, neka ovaj trenutak bude prekretnica u našim životima. Odlazimo odavde obnovljeni, ojačani i spremni živjeti sve što Gospodin ima za nas. Izjavljujemo da nas ništa neće rastaviti od tvoje ljubavi, Rimljanima 8:38-39, i da smo više od pobjednika u Kristu Isusu. Sada primamo naše duhovno iseljenje, u ime Isusovo, i zahvaljujemo za sve što Gospodin već čini u našim životima. Slava imenu tvome, Gospodine. Amen. I zajedno, kao obitelj u Kristu, molimo molitvu koju nas je Isus naučio. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje. Dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas. Otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u napast, nego nas izbavi od zla, jer tvoje je kraljevstvo, moć i slava u vijeke vjekova. Amen. Nakon što ste zavapili s vjerom i hrabrošću, vrijeme je da razmislite i izjavite s još više snage, bit ću izliječen u ime Isusovo. Ono što smo upravo učinili nije bila samo obična molitva. Bio je to čin duhovne borbe, korak vjere koji pokreće Božje srce i donosi iseljenje našim dušama. Sada želim da duboko udahnete, osjetite mir koji samo Isus može dati i primite sigurnost da On trenutno djeluje u vašem životu. Bog ne ignorira iskrene vapaje svoje djece. Čuo je svaku izgovorenu riječ, svaku suzu koja je pala i svaku tvoju misao dok si molio. Gospodin zna dubinu vaše boli i, još više, svrhu koju ima za vaš život. Sve s čime ste se do danas suočili ima svoje značenje. Bog pretvara ožiljke u snažna svjedočanstva. Budite strpljivi, vjerujte i vjerujte da je vaše ozdravljenje već počelo.
Često se suočavamo s duhovnim i emocionalnim izazovima zbog kojih se osjećamo izolirano, kao da nitko ne može razumjeti ili pomoći. Ali čuj ovo, nikad nisi bio sam. Bog je uvijek bio uz tebe, čak i u najmračnijim trenucima. Podržao vas je kad ste mislili da nemate više snage, a sada radi na područjima koja ne možete ni zamisliti. Duhovno iseljenje je proces koji počinje kada se potpuno predamo Bogu, prepoznajući da samo On ima moć obnoviti našu dušu. Možda još ne vidite rezultate, ali znajte da je sjeme ozdravljenja posijano danas. Duh Sveti pokreće vodu u vašem životu. Zapamtite, Bog djeluje u savršeno vrijeme. Tjeskoba vas može pokušati navesti na sumnju, ali ostanite čvrsti u vjeri. Kada dođe ozdravljenje, ono će biti potpuno, jer Gospodin nikada ništa ne čini na pola puta. Što je započeo u vama, On će i dovršiti, Filipljanima 1:6. Jedno od najvećih dijela zahvalnosti koje možemo ponuditi Bogu jest svjedočiti onome što je učinio u našim životima. Kad osjetiš Božji dodir, podijeli to s drugima. Vaše svjedočanstvo može biti ključ da netko drugi treba vjerovati i tražiti Boga. Stoga, kada počnete primjećivati znakove ozdravljenja u svom životu, vratite se ovamo i ostavite svoje svjedočanstvo u komentarima. Podijelite kako je Bog djelovao u vašem životu. Vaša je priča važna jer slavi Božje ime i potiče druge da vjeruju. Zapamtite, vaše čudo je također instrument za spašavanje života. Molitva koju smo danas izrekli je prekretnica, ali putovanje se nastavlja. Da biste održali duhovno iseljenje koje Bog donosi, bitno je da ostanete u zajedništvu s njim, odvojite vrijeme za čitanje Biblije, molite se svakodnevno i budete povezani s ljudima koji dijele vašu vjeru. Stihovi poput Izaije 53:5, koji kaže, njegovim smo ranama izliječeni, i Psalm 34:18, koji kaže, Gospodin je blizu onima koji su slomljena srca, snažni su podsjetnici na ljubav i Boga brine za tebe. Meditirajte o njima, upamtite ih i koristite ih kao oružje protiv sumnje i straha. Nadalje, nastojte biti u zajedništvu s drugom braćom u vjeri. Snažna zajednica je stup koji nas održava u vremenima slabosti. Pronađite prostor gdje možete dijeliti, učiti i duhovno rasti. Prije nego završimo, želim vas pozvati da učinite nešto u vjeri. Sada se vratite na komentare i napišite, bit ću izliječen u ime Isusovo. To nije samo simbolična gesta, to je čin hrabrosti, duhovni borbeni poklič koji pokazuje vaše povjerenje u Boga. Zatim podijelite ovu molitvu s najmanje 3 osobe za koje znate da im je potrebno duhovno iseljenje. Budite Božji instrument u njihovim životima. Možda je ova jednostavna radnja početak transformacije kakvu ne možete ni zamisliti. Bog se slavi u svemu što čini. Vaše duhovno iseljenje nije samo da vam ublaži bol, već da vas transformira u nekoga tko odražava njegovu slavu. Konačna svrha iseljivanja je približiti vas Bogu, učiniti vas sličnijima Kristu i osnažiti vas da živite životom sa svrhom. Danas ste učinili važan korak vjere. Sada, nastavi hodati, znajući da je Bog uz tebe. Vaše ozdravljenje je u tijeku, a Gospodin vam priprema velike stvari. Neka vas Božja milost, mir i ljubav prate danas i uvijek. U ime Isusovo, ozdravio si. Amen.